Pozdrav svima, dobrodošli u novi klip. Danas pričamo o pojačanjima, za sada počinjemo sa Crvenom zvezdom, sutra ću raditi, verovatno sutra, radit ću za Partizan. Dakle, u klub, u Crvenu zvezdu je došlo novih 5 imena, to jest jedno staro, 4 nova. Tu su, znači, pre svega igrače od kojih se može napraviti cela postava, znači Nate Wolters, Ognjen Dobrić, Charles Jenkins, Milko Bijelica i Ognjen Kuzmić. Znači, 5 igrača, 4, da kažemo, jako bitna za Crvenu zvezdu i Ognjen Dobrić koji je više nekako zalog za budućnost. Ali hajde da krenemo, znači, po pozicijama, od playmakera naravno krećemo. Nate Wolters. Došao je poslednji, neka očekivanja što se njega tiče bila su da će on Zvezdi doneti, to jest očekivanja navijača su bila da će on Zvezdi doneti ne znam koliko šuteva za 3 poena, ne znam koliko pogodaka, 20 poena po utakmici, ali realnost govori nešto totalno drugačije. Zvezda nema novca da plati takvog igrača, ako bi tražila nekog da daje 20 poena po meču, takav igrač ili bi bio preskup, ili bi morao da uzima jako mnogo šuteva da bi stigao do tog broja. Znači, tako da Nate Wolters je ispao kao jako dobro rešenje. Došao je u tim pre par nedelja, znači, ja mislim da ima već 8 nedelja. Kako izgleda ovde piše na sajtu Evrolige, tačnije nije 8 nego oko 5-6 nedelja, nije ni bitno uglavnom. Došao je u klub u jako lošoj formi, u jako lošoj pripremljenosti, naravno taktičkoj, nije igrao dosta profesionalnu košarku, bukvalno pauzirao je od onog mandata u Bešiktašu i došao je tu u Zvezdu nepripremljen. Prošlo je nekoliko utakmica, pripremio se, vratio se u formu i sad konačno pokazuje ono što on najbolje zna. Pružio je nekoliko dobrih partija, zaista pomogao je Zvezdi na nekoliko utakmica, zapravo na svakoj, od kada ga je krenulo na svakoj, on imao jako dobar i bitan učinak i ono što je najbitnije, on pokazuje zaista all-around partije u Zvezdinom dresu. Odbrana, znači nešto što se nije očekivalo od njega da bude dobar u tome, to je odbrana, ali agresivnost u odbrani ga čini mnogo boljim, recimo juče protiv Fenerbahče je čak imao i nekoliko dobrih defanzivnih rešenja, nekoliko ukradenih lopti i sličnih stvari. Tako da radi se o jednom jako dobrom svestranom igraču koji će Zvezdi u toku ove sezone do završetka sezone dosta pomoći. Dosta hvata skokove, lepo vidi igru i to je jako bitno. Naredni igrač, Charles Jenkins, čovek koji je ovde, eto, novi stari igrač, mogu tako reći slobodno, upoznat je sa celom taktikom, ali prošle sezone imao jako lošu godinu u Milanu. Zašto je to problem? Pa jednostavno zato što Đenka došao je u Zvezdu i u totalno lošoj formi prvih par utakmica skoro da nije ni davao poene. Znači, bilo je toliko loše da to je neverovatno. Ali naravno, defanziva je uvek bila na najvišem nivou, kako se i od njega zapravo i očekuje. Skoro je, pre par utakmice počeo da daje poene i već nekoliko mečeva vezuje 10 plus poena, što je zaista fascinantno sa njegove strane. Tako da, jako je dobar za sada. Ako ovako nastavi i bude još malo bolji, definitivno će biti ogromno pojačanje, jedan od bitnijih igrača za tim. Naravno, za njega, njegova rola je pre svega defanzivna, njegova uloga je pre svega defanzivna i to je ono na čemu se bazira najviše njegova igra. Naredni igrač, Ognjen Dobrić, mnogi ga izostavljaju kada se priča o pojačanjima, ali zapravo on jeste pojačanje iz FNP-a, znači iz tog razvojnog tima. Došao je u Crvenu zvezdu kao neki igrač, odnosno sa nekim statusom, kako to reći, momka za budućnost, za neki razvoj i slične stvari. Realno, za njega nema prostora ove sezone, ne mnogo. On će dobijati priliku, juče je to dobio protiv Fenera, zato što jednostavno Gudurić nije bio tu, nije mogao onda igra, pa eto, Dobrić je čisto ušao da popuni tu rupu. Upravo radi se o igraču koji ima jako dobre šuterske sposobnosti, takođe fantastičan je atleta, solidan defanzivac, ali još uvijek nije uigran i to se upravo videlo juče kada je zapravo i dobio najveću minutažu i najveću nekako priliku od početka sezone. Kako je dobio veću priliku, tako je pokazao njegov raskošni talenat i šta on zapravo zna. Dao je 10 poena Fenerbahčeju i to na kakav način, prelepim šutevima i potezima i zaista trebamo skinuti kapu za to. Za njega je ovo tek početak sezone, ove sezone se od njega ne treba očekivati previše, pogotovo ne u nekim jačim mečima, ali u nekim mečima gde će se odmarati ove glavne zvezde, on će sigurno dobijeti veću priliku. Tu je Milko Bijelica, koji, ako se ne varam, došao negde pred početak sezone, možda malo kasnije. Uglavnom, Milko Bijelica, koji je, kako je došao u klub, pružao ono što treba da pruža, znači pružao je maksimum svojih mogućnosti, odmah je doneo taj neki instant kvalitet, što se od njega očekivalo, znači vidi se da ima znanje, vidi se da zna košarku, da ima u malom prstu. Velika prednost njegova u odnosu na protivnika je uvek bilo to što je on mnogo pokretljiviji u odnosu na protivničke centre i to će biti njegova prednost dok ne dođe, ako uopšte i dođe neko pojačanje na poziciji centra. Što se mene tiče, on može da ostane na poziciji, znači petice, jer zaista tu ima najveću prednost. Ne vidim ga kao neko ko može da bije bitku sa četvorkama, pogotovo u Evropi gde su četvorke izuzetno jake i brze, tako da Bijelica bi tu ili prečesto ispadao iz odbrane ili ne bi mogao uopšte ništa u napadu da uradi. Ovako, na ovoj poziciji trenutno radi fantastičan posao, možda i najubedljiviji, ovako, da kažem, najpokretljiviji centar u Evropi, ajde ne preterujem, ali jedan od pokretljivijih. Ima jako dobru leđnu tehniku i zaista sve što se od njega očekuje, on tu ispunjava i radi na fantastičan način. I ostao je Ognjen Kuzmić, da zatvorim priču što se Zvezde tiče. Ognjen Kuzmić, koji se priključio prvi Zvezdi, ako se ne varam, došao je u klub kao drugo rešenje na poziciji centra, ali posle nekog vremena kada se videlo da se nema dovoljno novca za neko pojačanje i da nije došlo neko dobro ime u opticaj, Ognjen Kuzmić je postao prvi centar, zapravo počeo je sezonu kao prvi centar, a zatim je ostao i tu gde je i zaista radi posao maksimalno dobro. Dosta ljudi imalo očekivanja od njega da će ove sezone da se prilagođava nekako sistemu Zvezde, ali pogledajte, znači, analizu za njega koju sam pravio, od početka sam znao i od početka sam rekao da će on biti instant pojačanje i zapravo bit će pravo pojačanje u pravom smislu te reči za beogradski klub. Ono što on donosi igri svakako to su laki poeni ispod koša, to je dosta skokova ili u odbrani ili u napadu, totalno je nebitno i to je zaista granitna odbrana koju ima on svojim odličnim niskim stavom i jakim nogama, što pokazuje, eto, od početka sezone bukvalno to pokazuje. Imao je malo problema prvih par utakmica dok se nije ukopčao u taj sistem, odbrambeni sistem koji forsira Dejan Radonjić. Malo je ispadao, nije lepo preuzimao i tako dalje, ali danas to deluje dosta bolje i njegova odbrana kao i napad je zaista fantastičan i vidi se da zaista Radonjić ima šlifa za rad sa centrima, što, eto, pokazuje se još jednom u ovog puta u radu sa Kuzmićem. Tako da, to je to što se tiče pojačanja Crvene zvezde. Ovako, generalno, pojačanja su dobra, pojačanja su odlična. Još uvek nisu na najboljem nivou. Nate Wolters treba još malo bolje da se uklopi, Charles Jenkins da se vrati u tu neku više takmičarsku formu, odnosno u bolju formu, da kažem, ajde, takmičarski je bilo i u Armaniju, ali u bolju formu, šutersku, poentersku generalno. I Milko Bijelica, dobro, on je tu, stoji, i Ognjen Kuzmić, eto, malo da se uključi još malo više u odbranu i slične stvari. I onda će zaista biti brutalna igra Zvezde. Za sada ovo sve deluje odlično, bit će bolje, ali ono, ostaje nam da čekamo i da vidimo. Da li će doći neko pojačanje? To, eto, rekao je i Čović, rekao je i Radonjić je pričao više puta. Pojačanje zavisi dosta od novca, pre svega. Radonjić naravno ima dosta želja, to jest igrača koji bi voleo da dovedu u tim, ali šta su želje ako se novca nema? Znači, jednostavno, kako Radonjić vidi, kako mu se svidi neki igrač, on pošalje Čoviću, Čović kaže da li ima novca za to ili nema. Takođe, Čović govori sve vreme da Radonjić mora bolje da traži igrače, maltene tako, znači prevedenim značenjem, mora bolje da traži igrače, da nađe nekog, možda na predlog eto nekih ljudi sa Facebooka s kojima se često čujem, možda bi bilo bolje da nađe nekog u manjoj ligi kao što je belgijska, kao što je ne znam sad, austrijska, totalno nebitno, ali uvek ima tih mladih igrača koji zaista mogu da se gradi od njih, da se napravi nešto. Bilo bi lepo da dođe jedan takav, s obzirom da, naravno, sa dužim ugovorom, sa većim ugovorom, pošto i Ognjen Kuzmić tu ima 3 godine ugovora sa Zvezdom, pa da ostane centarska linija bar 3 godine, eto, ista. I to bi svakako bio fantastičan posao od uprave i od stručnog štaba. Da li je to moguće? Mislim da jeste. Da li će to izvesti? Vidjet ćemo, ne znam. Ali eto, to je bilo to za danas. Pratite nas i dalje, pa do narednog slušanja, sportski pozdrav.